Ova poruka nije za one koji traže savršene odgovore. Nije za one koji vjeruju samo kad je lako. Ova poruka je za tebe ako vjeruješ Bogu i kad ga ne vidiš. Ako vjeruješ njegovoj riječi više nego svojim emocijama. Ako si spreman reći: Bože, ne razumijem, ali vjerujem. Pogledaj živote onih koji su hodali prije nas. Noa je gradio arku usred suhog tla. Ljudi su ga ismijavali, ali on je vjerovao. Abraham je napustio sve poznato jer mu je Bog rekao: idi. Josip je bio izdan, zatvoren, zaboravljen, ali je vjerovao da Bog vidi više i Bog je ispunio sve što je obećao. Vjera nije osjećaj, vjera je odluka. To je korak u nepoznato, oslonjena riječ koja nikada ne laže. Kada ti se sve čini izgubljeno, vjera šapće: Bog još uvijek radi. Kada ti ponestane snage, vjera te nosi. Kad ne vidiš rješenje, vjera zna da Bog već ima izlaz. Možda si upravo sada u razdoblju čekanja. Možda se pitaš zašto se ništa ne mijenja. Ali znaj ovo, najveći Božji rad često se događa u tišini. On priprema tvoje srce, tvoje okruženje, tvoje buduće korake. Ti možda ne vidiš kako, ali Bog nikada ne kasni. Zato gledaj ovaj video samo ako vjeruješ Bogu, jer ovo nije motivacijska poruka, ovo je poziv na povjerenje u Boga koji te je stvorio, otkupio i pozvao. Na povratak u njegovu prisutnost, na obnovu odnosa, na predaju srca. Ako ti srce danas lupa brže dok ovo slušaš, to nije slučajno. Bog te zove. Ne da ti sve odmah objasni, nego da ti da mir u njegovoj blizini. Zato digni pogled. Suze nisu znak slabosti, nego tvoje ovisnosti o njemu. Hodaj dalje, gledaj s vjerom, jer onaj u koga vjeruješ nikada te neće iznevjeriti.